Interesantno je kod nas ljudi kako smo mi često spremni oprostiti drugome tko je pogriješio ili možda bio nepravedan prema nama, ali je zanimljivo da često i nismo spremni praštati. Zato je pred nama danas ovaj evanđelski ulomak koji će nas poučiti što trebamo činiti kod oprosta. Inače, Matejevo evanđelje dijeli se u pet velikih Isusovih govora i ovaj današnji ulomak je iz četvrtog govora, takozvanog govora o crkvi. Tema je dakle oprost crkvi, odnosno predstavlja nam se crkva kao mjesto oprosta ispravnog života. Ispravan život nije nešto što mi svi imamo u sebi odjednom, nego se do ispravnog života treba doći često puta, evo baš upravo kroz školu pogrešaka. Što činiti kada netko unutar crkve pogriješi? Nije poanta samo što s tim ljudima, nego što mi trebamo činiti. Kada možda onako na prvu slušamo današnje evanđelje, kao da dobijemo jednu seriju uputa što učiniti s osobom koja bude pogriješila, koja nešto loše napravi. Cilj ovoga evanđelja nije uopće usmjeren prema tome što s takvom osobom, nego što smo mi dužni evo učiniti. U današnjem svijetu vjerujem da smo svi mi evo svjedoci kako se stvorila svijest o tome da je grijeh nešto dobro, nešto što obogaćuje i nešto što je korisno. A mi ljudi uglavnom postupamo dvojako. S jedne strane, nevjerojatno, ili se divimo i idealiziramo svece, ili lako otpisujemo i nazivamo nekoga grešnikom. Jedna rečenica kaže ovako: svaki svetac ima svoju prošlost i svaki grešnik ima svoju budućnost. Evo, u crkvi uvijek postoji nada da se i nakon pogreške sve može popraviti i ići naprijed. Bog ima cilj da što prije vrati na put istine i sreće svoju djecu koja su nesretna. I kada to uspije, Isus kaže da je na nebu velika radost. Postoji pogreška koju ljudi često rade, šire vijest o tome kako je netko pogriješio. Vidimo današnje medije, evo nažalost, pogotovo kad se radi o nekim lošim stvarima, bilo u društvu, bilo u pojedinim obiteljima, bilo unutar same crkve, kao da se jedva čeka pronijeti tu vijest, a nikome pritom nije stalo do toga da se toj osobi pomogne i da se tu osobu ispravi. Što predlaže Isus? Isus predlaže evo nekoliko koraka. Prvi korak, kada vidimo da je netko pogriješio, kaže Isus: idi i upozori ga sam. Ovo idi znači ti napravi prvi korak. Ti učini prvi korak. Istekao si vrata. Mi smo navikli reći jedni drugima dobre riječi, pohvale, ali se ništa ne mijenja. Pravi prijatelj je onaj koji će upozoriti, koji će ići, poduzeti nešto, doći i upozoriti. Drugi korak kojega Isus predlaže je: uzmi jednog ili dva svjedoka. Najplodnije djelovanje jest djelovanje zajedno, skupa. I ova dva svjedoka koja Krist predlaže služe tome ne da bi osuda bila jača prema osobi koja je pogriješila, nego da bi ljubav bila jača. Naša je tendencija odmah da gledamo s one negativne strane, pa ne, ako nas je više, mi ćemo ga uvjeriti. Ne radi se o uvjeravanju, radi se o ljubavi, da se ljubav pokaže. Treći korak je, kaže Isus, ako ni to ne bude ovoga bilo dovoljno, onda reci crkvi. Ovo reci crkvi isto možemo krivo shvatiti. Nije cilj javno prižiti nekoga na stup srama, nego posvijestiti si kao kršćani da netko od nas propada i da nije na dobrom putu. Reci crkvi da neko od naših propada i da crkva poduzme ovo što je potrebno, braća i sestre, da tu osobu vrate. Cilj crkve je vratiti u obitelj onog sina koji se od obitelji udaljio. Tako da crkva ne uživa u tome da nekoga upozorava, prekorava, jer je eto mi koji nekoga upozoravamo smo na pravom putu, a nažalost netko nije. Nije u tom poanta. Poanta je da smo zajedno u ljubavi i da ljubavlju dolazimo do osobe koja je pogriješila, nešto kao poput situacije u kojoj imamo bolesnika i kojem pristupamo nježno, s pažnjom, da ne povrijedimo, a da učinimo da njemu bude bolje. Isus kaže dalje: ako ne bude to bilo dovoljno, takav neka bude za tebe kao poganin i carinik.
O čemu se radi? Pa ovdje se već radi o osobi koja konstantno odbija ići pravim putem. O osobi kojoj svi ovi prethodni koraci nisu dovoljni da se promijeni. Međutim, crkva ni tada ne odustaje. Biti kao poganin i carinik znači potrebno je molit za tu osobu, jer je ona jako daleko od toga da se promijeni. I zato kaže Isus, ako dvojica ili trojica nešto zaištu, daće im Otac. Isus upućuje na molitvu koja sve postiže, posebno ona zajednička. Velika je šteta, braćo i sestre, u kojoj nas slušate, što naše obitelji nekako postaju sve manje mjesta zajedničke molitve, kao da se ona izgubila. To nije samo na području molitve, to je na području i naših druženja, kad idemo jedni drugima, kad se družimo, kao da sve to što je zajedničko nekako nestaje. Međutim, crkva kaže zajedno moliti. Jednodušno ne znači svi jednako, nego svatko na svoj način. Ne možemo svi jednako moliti. Svatko na svoj način, ali vođen ljubavlju. Onda Bog daje da uskoro dođe i plod, da dopre do srca onoga koji to treba čuti. Obećanje koje Isus kaže danas u Evanđelju jest: što god svežete, bit će svezano, što se god odriješi, bit će odriješeno. Upućuje Krist na to da su oprost i bratski suživot u službi neba imaju za cilj otvoriti nebo nekome. Tako da oprost nije samo nešto što mi učinimo u jednom trenutku prema nekome i tu završava priča. Oprost je izvor iz kojega teče rijeka koja dovodi čovjeka u nebo. Pa braćo i sestre, evo želim i sebi i vama na baš evo današnju nedjelju da budemo mi oni koji ćemo praštati. Kršćanin je uvijek pozvan činiti prvi korak. Znamo da život nije lagan. U životu se nekada mogu dogoditi nekakve situacije koje je jako teško oprostiti, pa onda ljudi da si pomognu smišljaju razne evo nekako strategije, pa kažemo onda oprostiti da, zaboraviti ne i slično. Najbolji put koji kršćani poznaju jest put Evanđelja. Moliti, biti uz onog koji je pogriješio, upućivati ga na pravi put, premda osoba to možda ne vidi i ne shvaća, pomoći toj evo osobi da uvidi, da onda oprosti sebi, da oprosti drugima i da kroz taj oprost dođemo do zajedničkog suživota. Želim evo svima vama, poštovani slušatelji, da budemo vjernici koji će živjeti tako da praštaju drugima i koji će znati primati sami evo ono što nama ljudi budu u životu davali, prihvaćati svoje pogreške, svoje nekada nesposobnosti, znajući da su često puta i nesposobnosti naše dar kojim se Bog koristi. Bila vam blagoslovljena ova današnja nedjelja. Praštajte jednim drugima kao što je Krist nama oprostio, jer na kraju krajeva to molimo i u molitvi Oče naš. Oprosti nama duge naše kao što i mi otpuštamo dužnicima našim. Hvala ti, Gospodine, za sve što sam danas primio od tebe. Hvala za sve dobro što si mi danas iskazao, za kušnje kroz koje si me provlačio. Hvala ti za pomoć koju si mi pri radu i u životu pružao. U ruke tvoje, Gospodine, predajem duh svoj. Ti si me otkupio, Gospodine Bože vjerni. Tebi prikazujem svaki budući trenutak mog života. Molim te da nada mnom bdiješ, da me štitiš, braniš i čuvaš. Stoga se stavljam u tvoje presveto srce i pod plašt svetog Josipa i majke Marije, da me oni zagovaraju i bdiju nada mnom. Tvoji sveti anđeli neka budu uzame i neka me čuvaju, i tvoj blagoslov neka bude nada mnom. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen.